Pouky na temelju Pavlove poslanice Rimljanima. Marija Valtorta. 23. poglavlje. 29. svibnja do 3. lipnja 1948. Rimljanima. 7. poglavlje. 14. do 25. redak. Zakon je, znamo, duhovan. Ja sam pak tjelesan, prodan pod grijeh. Zbilja ne razumijem što radim. Da ne činim ono što bih htio, nego što mrzim, to činim. Ako li pak činim što ne bih htio, slažem se sa zakonom, priznajem da je dobar. Onda to ne činim više ja, nego grijeh koji prebiva u meni. Doista znam da dobro ne prebiva u meni, to jest u mojem tijelu. Uistinu, htjeti mi ide, ali ne i činiti dobro. Da ne činim dobro koje bih htio, nego zlo koje ne bih htio, to činim. Ako li pak činim ono što ne bih htio, ni pošto to ne radim ja, nego grijeh koji prebiva u meni. Nalazim dakle ovaj zakon. Kad bih htio činiti dobro, nameće mi se zlo. Po unutarnjem čovjeku s užitkom se slažem sa zakonom Božim, ali opažam u svojim udovima drugi zakon, koji vojuje protiv zakona uma moga i zarobljuje me zakonom grijeha koji je u mojim udovima. Jadan li sam ja čovjek, tko će me istrgnuti iz ovog tijela smrtonosnoga? Hvala Bogu po Isusu Kristu, gospodinu našem. Ja dakle, umom ja služim zakonu Božjem, a tijelom zakonu grijeha. Slatki gost kaže, zakon je duhovan. Duhovan je i kad zabranjuje materijalne stvari. U dekalogu su prve tri zapovjedi zapravo čisto duhovne. Ostalih sedam, a osobito zadnjih šest, zabrane su grijeha protiv bližnjega, protiv njegova života, protiv njegova vlasništva, njegova prava, njegove časti. Prema tome, moglo bi se reći da je pravo zakon zvati duhovnim, jer dolazi od Boga. Ali u svemu nije pravo ukoliko u svoje dobre dvije trećine zapovjeda da se ne čine materijalna djela što ih Bog zabranjuje činiti. Ali iznad 10 zapovjedi savršenoga zakona stoji savršenstvo zakona, sa dvije zapovjedi što ih je dala riječ koja uči: ljubit ćeš gospodina Boga svoga svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom pameću svojom. To je najveća i prva zapovjed. Druga je slična njoj: ljubit ćeš svoga bližnjega kao samoga sebe. O tim dvijema zapovjedima ovisi sav zakon i proroci. U svjetlu svjetlosti, koja je riječ, rasvjetljuje se duhovnost koja je u čitavom zakonu, jer je dan zato da omogući živjeti u ljubavi. Jer čitav zakon počiva na ljubavi i živi po njoj. I jer je ljubav stvar duhovna, a bila usmjerena vrhovnom biću ili stvorenju. Trostruka ljubav prema Bogu. Ljubav srca, duše, pameti. Jer u čovjeku se nalazi ovo maleno trojstvo: tvar, srce, duša, duh, pamet, razum. I pravo je da tri stvari, što ih je Bog stvorio da sazda jedno jedino stvorenje čovjeka, jednako zahvaljuju Bogu za postojanje što su ga od Boga dobile. Dakle, trostruka ljubav prema Bogu, ljubav srca, duše, pameti. Jer Adam je sagriješio srcem, požuda tijela, dušom, požuda duha, pameću, požuda razuma. Izašao je iz reda da bi zlorabio darove što ih je primio od Boga i uvrijedio Boga tim istim darovima što ih je od njega primio,
a primio ih je da čovjek može naličiti na Boga i biti mu uzrok slave. Grijeh se dakle mora popraviti, uvreda izbrisati, uspostaviti povrijeđeni red pomoću stvari koje su sagriješile. I riječ je postala tijelom da to učini i da vam vrati milost i istinu, i to u mjeri punoj, prepunoj, neiscrpnoj. Bogo čovjek popravlja onim čime je prvi čovjek sagriješio. I vas poučava kako se popravlja, još više primjerom negoli naukom. Jer nauk je savršen, ali vi biste mogli misliti da ga je nemoguće provoditi u djelo. On je učitelj djelom, ne samo riječima. I vi možete činiti što je on činio. U svakom čovjeku traje Adamovo nasljeđe. U svakom je tijelu kao skriven jedan Adam koji u kušnji može biti slab, kao što je bio prvi Adam na početku vremena. Ali Krist je došao da se isprave vaši padovi, izliječe vaše rane, vrati život na milost kad zbog svoje slabosti u svakidašnjim kušnjama umrete onom nadnaravnom životu, što vam ga je bilo dalo krštenje, ali Krist je došao da vam bude učitelj i uzor i da mu budete učenici i braća, ne samo po imenu i u tijelu, nego u duhu i istini, nasljeđujući ga u njegovoj savršenosti, u njegovoj trostrukoj ljubavi prema Bogu. Po toj trostrukoj ljubavi Isus je bio vjeran pravednosti tijela. Premda je bio kušan i premda je bio slobodan u svojoj slobodnoj volji, kao svaki čovjek. Po toj trostrukoj ljubavi, Isus je bio savršen u pravednosti duše, to jest u poslušnosti davnoj božanskoj zapovjedi, ljubi gospodina Boga svoga. Jer se nije osjećao izuzetim od te dužnosti, unatoč tome što je bio Bog, kao i njegov vječni roditelj, Bogo čovjek. Pravi čovjek i pravi Bog. Ne po privremenom izljevu Božjega duha u neko tijelo koje je bilo predodređeno za tu namjenu ili po moralnom sjedinjenju nekog pravednika sa svojim Bogom, nego po sjedinjenju dviju naravi u jednoj osobi. Jer božanska se narav nije promijenila stoga što je sjedinjena s ljudskom naravi, niti se ljudska narav sastavljena od tijela, pameti i duha preinačila stoga što je sjedinjena s božanskom naravi. U toj trostrukoj ljubavi napokon Isus je bio uzvišen u pravednosti pameti, jer je podlagao svoj presavršeni um ne samo božanskom zakonu, kao što mora činiti svaki koji taj zakon poznaje, nego i planovima Boga Oca za njega i s njim, s čovjekom, prihvaćajući svaku odlučenu stvar, ispunjavajući svaku poslušnost do posljednje, do poslušnosti smrti na križu, učinivši se slugom za sve palo čovječanstvo. Isus je prekoračio mjeru što ju je on sam odredio ljudima kako bi stigli do savršene ljubavi. Ljudima nije nametnuo potpunu žrtvu kao granicu ljubavi za posjedovanje neba, pa vam ne kaže u drugoj zapovjedi ljubavi više osim ljubite bližnjega svoga kako biste ljubili sami sebe. On je išao preko toga. Nije se ograničio na to da ljubi svoga bližnjega kako je ljubio samog sebe, nego ga je ljubio mnogo više nego samog sebe. Samo svojim izabranicima, svojim predodređenima, on pokazuje svoj križ i što mu je namijenjeno i kaže: ljubite se kako sam vas ja ljubio, i nastavlja: nitko nema veće ljubavi od ljubavi onoga koji daje život za prijatelje. I završava: vi ste moji prijatelji ako budete činili ono što ja zapovjedam. Predodređenje nije nikada odijeljeno od heroizma. Sveci su heroji.
Njihov život je na način što im ga Bog nalaže ovako ili onako herojski. Oni znaju što čine, znaju do čega ih vodi ono što čine, ali se toga ne plaše. Znaju također da ono što čine služi da se nastavlja Kristova muka i da se umnaža blago zajednice svetih, da se svijet spasi od Božjih kazni, da se otmu paklu toliki mlaki i grešnici koji se bez njihovog žrtvovanja ne bi spasili od vječne osude. Jer i mlakost, hladeći postepeno ljubav što je svaki čovjek mora imati da bi mogao živjeti u Bogu, dovodi polagano do smrti duše kao nekim duhovnim gladovanjem. Ne bi bilo pravo kad bi predodređenje bilo rastavljeno od herojske volje stvorenja. A Bog ne može htjeti nepravedne stvari. Ovdje govorim o predodređenju za svetost, što je proglašuje pravednost života i izvanredna djela s kojima je kao sa zvijezdama posut život i put predodređenoga koji je vjeran svome predodređenju za slavu i što ih nakon smrti predodređenoga nastavljaju proglašavati čudesa. Jer drugo je predodređenje za božansku milost, zajedničku svim ljudima, koja je stoga besplatna od Boga dana, u mjeri dovoljnoj za spasenje, a drugo je predodređenje za slavu. To se daje onima koji su za zemaljskog života dobro upotrebljavali dar milosti i ostali joj vjerni usprkos svim kušnjama napasti na zlo ili usprkos svim drugim izvanrednim darovima koje su primili s radošću punom ganuća, ali nisu polagali pravo na njih i koje nisu uništili praveći od njih ludu preuzetnost, da su tako ljubljeni i tako sigurni da već posjeduju slavu, te se više ne moraju boriti i ustrajati u heroizmu da bi stigli u nju. Bogu je odoran kvjetizam u kome nekada zakržljaju prvi poticaj u duši koja je pozvana na izvanredan put. Isto tako odorna mu je oholost i duhovna lakomost. Ta dva grijeha tako se lako nađu u izabranim dušama obdarenima s izvanrednim darovima i u onima koje su kušane da budu potvrđene u poslanju ili da ga budu lišene kao nedostojne. Ti su grijesi vlastiti Luciferu, Adamu, Judi i Iskariota koji su, jer su imali veoma mnogo, htjeli imati sve. Oni su tako teško sagriješili jer su vjerovali da će se sigurno spasiti bez svoje zasluge i po samoj ljubavi kojom ih Bog ljubi, jer su se pouzdavali samo u beskrajnu dobrotu, ne misleći da savršena božanska dobrota, iako je beskrajna, nikada ne postaje ludošću i nepravdom. Smatrajući se bogovima, budući da su bili toliko izabrani, tako teško su sagriješili. Bog sigurno zna koji će biti oni što će herojski ustrajati do kraja, a čovjek ne zna hoće li ustrajati do kraja. Pa i u tome je pravednost. Jer kad bi Bog htio da se usprkos čovjekovoj slobodnoj volji, koja je vrlo često uzrok da se ne postigne slava, svaki čovjek spasi, prisiljavao bi sve ljude da ne griješe. Čovjek se naime teško ispravno služi s tim kraljevskim darom Božim, koji je darovan zato da čovjek svjestan svoje konačne svrhe slobodno odluči da će činiti samo dobra djela da bi zaslužio postići tu blaženu svrhu. No u tom slučaju Bog ne bi poštivao slobodu pojedinca koga je stvorio sa svim onim darovima koji ga čine sposobnim da razlikuje dobro i zlo, sposobnim da razlikuje čudoredni zakon i božanski zakon, sposobnim da teži k svojoj svrsi i da je postigne. A ne bi za svakoga pojedinca predodređenog bilo ni uzroka slave, herojskog života da bi ostao vjeran svrsi za koju je bio stvoren i da bi upotrebljavao, i to svetu upotrebljavao,
darove što ih je nezasluženo dobio od Boga. One darove koji su divni plodovi božanske ljubavi, koja bi htjela da se spasi i vječno bude blažen svaki čovjek, ali koja čovjeka ostavlja slobodnim da hoće svoju buduću vječnu slavu ili osudu. A pravedno je i to što vi ne znate svoju konačnu sudbinu, jer kad biste znali svoju vječnu budućnost, ostali biste bez pobude koja pravednike potiče da rade kako bi zaslužili blaženo gledanje Boga, što je radost bez mjere, te biste mogli upasti ili u kvijetizam ili u oholost, možda i samo prolazno, ali ipak dovoljno da vam prouzroče dugotrajnije ispaštanje i manji stupanj slave, a nepravedni bi u tome imali pobudu koja bi ih poticala da postanu prave satone, te bi došli dotle da mrze i psuju Boga, da mrze svoga bližnjega i da mu škode bez ikakva obuzdavanja, pošto bi znali da su već određeni za pakao. Ne, svako razumno biće mora imati slobodno izabrati put koji mu se sviđa, izabrati za sebe i svršetak koji voli. I to poznavajući zakon i svršetak ka kojemu vodi poslušnost ili neposlušnost zakonu. Ali ne znajući ono što samo Božje sveznanje znade, da pravednicima ne bi nedostajao poriv čiste ljubavi koja će im zaslužiti slavu, da ni zlima koji više vole grijeh i zločin nego pravednost i ljubav, ne bi nedostajala sloboda ići za onim što im se sviđa. Da ne bi u času božanske osude učinili krajnji grijeh protiv ljubavi, dobacujući joj ovu bogohulnu optužbu: tako sam postupao jer si me od vijeka odredio za pakao. Predodređenje za slavu nije nezasluženi dar udjeljen svim ljudima, nego osim što je dar, stečevina je što je postignu oni koji ustraju u pravednosti. Stečevina je koja se dobiva savršenom upotrebom Božjih darova i pomoći i s dobrom voljom, koja nikada ne ostavlja neiskorišteno ništa što Bog ponudi ili daruje, nego sve čini djelotvornim i sve usmjerava k svetoj svrsi izravnoga gledanja Boga i blaženog posjedovanja njega. Netko prigovara: a znači li onda to da slavu dobivaju samo oni koji su u času smrti sveti, a ostali? Je li čistilište tamnica, možda manje bolna, ali ipak prinudna, koja dijeli duše od Boga? Zar nisu za nebo predodređene i duše koje se čiste? Jesu. Doći će dan, a bit će to dan posljednjega suda, kad čistilišta više neće biti, a njegovi će stanovnici prijeći u kraljevstvo Božje. Ni limba više neće biti, jer otkupitelj je otkupitelj za sve ljude koji se drže pravednosti, da tako časte Boga u koga vjeruju i da teže k njemu svim svojim silama, onako kako ga poznaju. Ali koliko još izgnanstva za njih nakon zemaljskoga života, koliko i za one koji ograničuju svoju ljubav i djelovanje na ono najmanje što je dovoljno da ne umru u nemilosti Boga, koga poznaju kao katolici. Kolika razlika između tih spašenih više po neizmjernim zaslugama spasiteljevim, po zagovoru Marijinom, po blagu zajednice svetih i po molitvama i žrtvama pravednika, nego po svojim zaslugama. I između onih koji su htjeli slavu ne iz sebičnosti, nego iz ljubavi prema Bogu. Kolika razlika između prvih koji jedva i s mnogo zaustavljanja zbog mlohavosti, nezadovoljnog mrmljanja, pa i skretanja na putove sebičnosti, vuku svoju veoma ograničenu ljubav poput lanca i tereta, i između onih drugih koji, kao pravi ljubitelji Boga i nasljedovatelji Isusa Krista, ljube kao što je Isus ljubio, dajući i život i grleći uvijek svaki križ kao dar nad darovima da spase život duše svoga bližnjega.
Između prvih i tih duša žrtava koje božansko znanje oduvijek vidi kao prijatelje Isusove, jer će činiti ono što im on zapovjeda. Vječna sadašnjost. Moji prijatelji ste, Bog zna. Pojedinačan uvjet ako budete činili. Jer sticanje prijateljstva zahtijeva djela koja su kadra postići to prijateljstvo. Ali jamstvo da vam zbog tih djela postaje prijateljem onaj koga želite kao prijatelja, pomaže vam da ih činite. Kao što među ljudima, tako i još savršenije biva između Boga i ljudi. Kad je pouka bila već više čin nego riječ, Isus daje posljednju pouku svojim apostolima, kako bi stigli do savršenosti što je Isus traži da bi ih mogao zvati prijateljima. A tu savršenost Isus traži od sviju pozvanih na brzu slavu, koju proglašuje herojska pravednost života, izvanredna djela za život i čudesa poslije smrti. Vi ste moji prijatelji ako budete činili što vam zapovjedam. Bodri na buduće zalaganje, nagrađujući već sa sadašnjim ste. Isus je poznavao svoje apostole kao što poznaje svakoga čovjeka i držao ih je, kao što i vas drži, onim što su bili, stvorovima oslabljenima od Adamova nasljeđa, opterećenima s mnogo elemenata protivnih uzdizanju u sfere savršenosti. Znao je, kao što i zna, i kako je ljubav koja je unapred poklonjena moćan činilac da potakne na uzvraćanje. Čovjek je kao dijete koje uči postajati odraslim i nezavisnim od tuđe pomoći. Upravo zbog onoga što ga pokazuje nesposobnim, te mu je potrebno u svemu pomagati da bi rastao, hranio se, hodao. Treba da mu onaj koji je već izgrađen jer je došao do savršene dobi pomaže u tijelu, u umu, u duhu. Stoga Isus postaje majkom da bi čovjeka, duhovno dijete, učinio odraslim članom izabranoga roda, kraljevskim svećenikom, živom žrtvom koja se neprekidno prinosi Bogu poput Krista, s Kristom i po Kristu, kako bi nastavio neprestanu žrtvu koja je započela s Kristom, a svršit će se na kraju vjekova. A njegova ljubav je mlijeko s kojim vas hrani. Njegova ljubav su ruke na kojima vas drži. Njegova ljubav su riječi što vam ih kaže da vas nauči pravoj mudrosti života. Evanđelje svetoga Luke kaže: oprošteni su joj mnogi grijesi jer je mnogo ljubila. Ali tko je doveo grešnicu do otkupljenja po mnogoj ljubavi prema onome koji je svetac, ako ne mnoga otkupiteljeva ljubav prema njoj? Rekao sam: u svakom je čovjeku jedan Adam. I dodajem: u svakom je ljudskom biću jedna Marija iz Magdale. I ono što mnogo puta spasi grešnu dušu jest beskrajna ljubav Božja prema njoj. Doista vas je spasila ljubav još prije nego krv i smrt Sina Božjega. Krv i smrt bile su završni događaj vašega otkupljenja. Ali Božja ljubav prema vama vječno je Božje raspoloženje prema vama. I ta božanska ljubav počela je spasavati vas od svoga vječnog postojanja. Jer još prije nego je bilo vremena, vi ste postojali u Božjoj misli. Svi vi, od Adama do posljednjeg čovjeka, s vašim heroizmom i s vašim stramputicama, s vašim blagom i s vašim bijedama, s vašom velikom potrebom da budete prejako pomagani, božanski pomagani, da biste mogli stići k svrsi za koju ste bili stvoreni. I ljubav je od početka već ustanovila u svome božanskom znanju i htjenju što je potrebno da vas vrati k životu, kao čovječanstvo i kao pojedince.
prigrlila je iz ljubavi prema vama sve što je bilo žrtva i bol. Oduvijek se žrtvovala iz ljubavi prema vama, iz ljubavi prema vama tako često nezahvalnima, a još češće nemoćnima. Samo ako promatrate herojsko htjenje Sina Božjega, budućega Krista, koje je takvo oduvijek, takvo od prije otkupljenja, takvo od prije njegova rođenja, takvo od prije njegova utjelovljenja, takvo od početka svijeta i prije početka svijeta, idući natrag u neizmjerno vrijeme koje više nije vrijeme nego je vječnost, možete shvatiti da ste ljubavlju spašeni. Jer kao što je u početku riječ bila kod Boga, isto je u početku ljubav bila kod Boga, što više bijaše Bog. Jer Bog nije drugo nego ljubav. I kao što je pisano, sve je po njoj postalo, isto tako je pravo pisati da je sve po ljubavi postalo. Sve zamjetljivo i nadzamjetljivo stvorenje djelo je ljubavi. Sva skrb, zakon fizički, moralni, nadnaravni djela su ljubavi. Svako Božje djelo djelo je ljubavi. Božje stvaranje je ljubav i posebno stvaranje čovjeka, posinjenoga djeteta Božjega. Ljubav je utjelovljenje riječi. Ljubav je muka za otkupljenje čovjeka. Ljubav je euharistija. Ljubav su darovi paraklita, što ih paraklit, teolog nad teolozima, darovatelj mudrosti, razuma, savjeta, jakosti, znanja, pobožnosti, straha Božjega, daje onima koji ga dostojno primaju. On je ljubav oca i sina, oploditelj i posvetitelj svih onih koji ga znaju zadržati u sebi, čistim i svetim životom. Ljubav je crkva, djeliteljica milosti i učiteljica vjernika. Savršena jedna i trojna ljubav ispunjava s samom sobom i svojim velikodušnim darovima da vas učini savršenima na zemlji, blaženima u nebu. A Hrist stavlja pred vas dvije savršenosti po kojima ćete doći u vječnu slavu. Kao riječ Isus daje za uzor vama stvorovima, pobožanstvenjenima po milosti, istu svetost svoga Oca. Budite savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Kao učitelj, on čovjek daje za uzor vama ljudima sličnima sebi po tijelu i duši svoju svetost. Učite od mene, dao sam vam primjer da i vi činite kako sam ja činio. Bit ćete blaženi ako se budete držali moga primjera. Moji ste prijatelji ako budete činili to što vam zapovjedam. Između usporednica tih dviju predloženih svetosti, da budu vaš put u život vječni, nalazi se Krist koji kao riječ, Sin Božji, sjedinjuje u samome sebi svetost Božju, a kao Isus, Sin Marije, neoskvrnjene, savršenu pravednost čovjeka nevina i puna milosti i istine. A pošto ste vi, o ljudi, otkupljeni od Krista i bogovi i sinovi Svevišnjega, možete i morate kao djeca Božja i sinovi čovječi nasljedovati svoga brata Isusa, postati drugi Kristi, prava djeca Božja, baštinici neba. I to nije nemoguće, jer je on, Isus, pokazao kako je to moguće biti. Da se riječ otkrila samo kao božanska riječ, kao nestvoreni i duhovni učitelj, kao što je Bog otkrio patrijarsima i prorocima prije Kristova dolaska, čovjek prestrašen ili pobunjen bio bi mogao jecati ili proklinjati prema tome kakve duše bi bio. Kako mogu ja tjelesan, ja vječni Adam, napastovan na grijeh i po naravi slab, činiti što ti naučavaš, ti koji si prečisti duh i ne napastujete Sotona,
i nemaš u sebi prirodnih nesavršenosti? Ili također, zašto si dopustio da budem pokvaren od krila majčina? Zašto si dopustio da budem pokvaren otac čovječanstva, ako si htio da budem svet? Na tvoje ruganje odgovaram svojim proklinjanjem. Ali riječ je postala tijelom, uzela je ljudsku narav, u svemu postala slična braći po Abrahamu, nerazličita u vrijeme kad je bila Isus iz Nazareta, nerazličita od Adama, punoga milosti i nevinosti prvoga njegovoga dana u Edenu i napastovana kao i on da bude iskušana, kako bi mogla shvaćati i pomoći onima koji su u kušnji i svojim izravnim čovječim iskustvom i svojim primjerom. Čovjek ne može više očajavati govoreći: ja tjelesan ne mogu biti savršen kao Otac Nebeski, niti činiti ono što riječ naučava. Ne može ni zvati porugom pouku riječi što ju je dala onomu koji se samo s mnogo neprestanog naprezanja uspjeva nje držati zbog ljudske naravi, koja je po istočnom grijehu postala slaba i pokvarena. Čovjek ne može ni kazati: meni tjelesnom ne odgovara duhovni zakon, jer je izvanjski glas mojih udova, glas svijeta koji je oko mene, zloduha koji se neprestano vrze oko mene i napastuje niske moći moje životinske naravi i moralne moći moje razumne naravi, odviše u suprotnosti s unutarnjim glasom savjesti koji se obraća mojoj duhovnoj naravi samim Božjim glasom. Jer glas savjesti poziv je Božji njegovom stvorenju da se ne udaljuje od zakona ili neka ga ne gazi. Taj glas govori u mojoj dubini i kaže mi: čini ovo ili ne čini to. Ja do duše imam volju činiti dobro. Priznajem da je svet taj zakon. Moja čovječa savjest i razum po kome se razlikujem od životinje i koji mi je Bog dao da njime mogu shvaćati, razmišljati i htjeti ono što je dobro, kaže mi da je dobar mimo božanskog poticaja što ga pokreće u meni on sam, Bog, vječni pokretač svih svojih stvorova, neizmjerni koji mi daje, kao i svakom pobožanstvenjenom čovjeku, pozvanom na velike stvari, dioništvo u svojoj neizmjernosti, da budem u stanju, ja, njegovo posinjeno dijete, činiti velika djela u kojima će biti neka sličnost s njegovim velikim i presavršenim djelima, a prvo i najveće od sviju da težim k njemu svim svojim srcem, jer on je jedino pravo dobro. Ali nisam u stanju činiti dobro koje bih htio, nego popuštam zlu koje u meni kipi jače od dobra. Ne, to ne možete reći, jer zlo jest veliko. Velika je naslijeđena sklonost na zlo što je u vama. Još veće je zlo koje je skriveno da vam naškodi u okolnostima života, svijet. Preveliko zlo koje ima ime Sotona, počelo zla, neman koja ždere i koja je nezasitna. Vječna mržnja živa i neumorna na stvoritelja i stvorove. Ali samo jedan je beskrajan. Bog, a pobožanstvenjeni čovjek uza se ima milost, to jest Boga, Boga ljubav, Boga umnost, Boga život, Boga ljepotu, Boga istinu, Boga dobrotu, Boga čistoću, sve njih presavršene i beskrajne, Boga sve. Čovjek dobre volje može sve, ako se sjedini s Isusom Kristom, koji neće da čovjeka plaši zvukovima božanske trube Sinajskog zakona. Ti zvuci s četiri naredbe i sa šest zabrana straše čovjeka u kome živi neuredan zakon sjetila jači od razuma, ili se barem s jednakim silama bori protiv razuma
otkad je dar integralnosti bio ranjen u Edenu. Zato Isus Krist svodi i obuhvaća sav zakon u dvostruku ljubav i tako vam ga predaje u ugodnom, privlačnom, radosnom odijelu ljubavi. Ljubite Boga, ljubite bližnjega. Ljubiti je lakše nego klanjati se, nego častiti, nego sebi nešto braniti. Ljubljenje Boga približava Boga čovjeku i čovjeka Bogu. Ljubljenje više mami nego strah. Ono je i ljestve za uspinjanje do klanjanja. Čovjek ne može u jednom času stići do vrhunca klanjanja. U tome ga spriječava sama beskrajna veličina Božja i zajedno sa strahom pred Bogom, koji je bio zajednički starim Židovima, i sa slabostima naravi tvori okove što ga drže daleko od Boga. A ljubav sa svojim žarom odriješuje te okove i daje duši vatrena krila, te se ona može dizati, sve više dizati, kako se uvijek sve više zaliječe, ne misleći na ono što ostavlja. Bijedu kukavne časti, ograničenost, prolazno bogatstvo i ljubav, nego misleći samo na ono do čega stiže i što postizava. Boga, nebo. Nikakav formalan čin bogoštovlja ne sjedinjuje ga s Bogom kao svojevoljan i neprestan čin ljubavi. Plod sjedinjenja s Bogom je mudrost, a mudrost vodi k ostvarivanju pravednosti u svim stvarima. Čovjek sjedinjen s Bogom radin je i radostan. U radosti koja mu dolazi odatle što je Bog zadovoljan s njegovim djelovanjem čovjeka koji ljubi Boga, čovjek nalazi poticaj za sve veću aktivnost u dobru. Jer sjedinjenje s Bogom, premda daje preduboki mir, nikada ne daje neaktivnog mira. U Bogu nema nikakve neaktivnosti. On vječno djeluje. Nema nikakve neaktivnosti u čovjeka koji je sjedinjen s Bogom po ljubavi. On radino ljubi Boga, aktivno je od njega i ljubljen. A ta dvostruka aktivnost proizvodi prelijevanje i zračenje vatre ljubavi na stvorove. Jer čovjek nije u stanju da sebi zadrži beskrajnu ljubav, koja se za podršku njegovoj ljubavi izlijeva u njega kao u posudu dostojnu i željnu da je primi. I čovjeku koji je ušao u žarki vir božanske ljubavi nije dovoljno ljubiti samo stvoritelja, jer oči njegova duha i duh njegove duše, motreći stvoritelja, u stvoritelju vide i sve stvorove. I stoga se čovjek osjeća sklonim da ih sve na svet način ljubi, jer su dijela njegove predrage ljubavi. I rađa se eto ljubav prema bližnjemu. Izvire, razlijeva se kao sveta i neizbježna posljedica svete ljubavi Božje. Ljubav prema bližnjemu prakticirana pravedno, gledajući svako stvorenje u njegovom pravom redu, to jest uvijek nižem od Boga, pa bilo i najdraže po vezi krvnoj, rodbinskoj ili najsvetijoj zbog pravedna života, istoga ne pretpostavlja ga nikada Bogu, nego gledajući i ono kao novi dar Boži, koji je dan da učini lakšim, ugodnijim, milim i zaslužnijim život onomu koji živi na zemlji. Po ljubavi čovjek eto postizava i divnu slobodu od zasjeda svoga ja, svijeta, zloduha, od prinuda koje potječu od istočnoga grijeha. Ljubav je živa vatra. Živa vatra je plamen. Plamen je slobodan i diže se prema nebu. Ipak i žaruje toplinu i svjetlost, dobrotvoran je i onomu koji mu se približi. Doista eto i čovjek koji je raspaljen ljubavlju diže se sa svojim plamenom prema Bogu, središtu svake vatre ljubavi. I u isto vrijeme i žaruje svoj žar na braću, pomaže im u bijedi, rasvjetljuje njihovu tminu, razveseljuje je unoseći u nju svjetlost
koja je Bog, čisti njihovu nečistoću, jer svaki je svetac, a svetac je tko ljubi Boga i bližnjega čitavim bićem, čistitelj braće, s uzvišenim suosjećanjem čini dobro žalosnima, siromašnima, bolesnima na tijelu i duši, tako propovjeda i ustanovljuje kraljevstvo Božje u sebi samome i u svijetu. Jer kraljevstvo Božje u čovjeku jest ljubav. Kraljevstvo Božje u čovjeku i u svijetu jest ljubav. Suprotno kraljevstvu Sotone, koje je mržnja, sebičnost i trostruka požuda. Kraljevstvo Božje. Kraljevstvo Božje, to jest življeni Oče naš, što ga pravednici čine živim, što ga čine trajnim djelovanjem, a ne neplodnom riječju koja se mrmori više ili manje rastreseno. Oče naš koji se doista proživljava, sveteći presveto ime Božje, dajući mu najistinskiju hvalu, hvalu klanjanja u duhu istini, radeći da bi mu se i drugi klanjali po dvostrukoj ljubavi koja je poslušnost zakonu, koji je dan zato da bi se čovjek usmjeravao k božnosti, to jest k sjedinjenju s Bogom i s braćom, gledajući ih u Bogu, i k strahopoštovanju prema pravima Božim i k bratskom poštovanju prema pravima bližnjega. Oče naš, što ga čini živim uspostavljanje kraljevstva Božjeg u stvorovima i u svijetu po dvostrukoj ljubavi prema Bogu i prema bližnjemu, koja je put k posjedovanju kraljevstva nebeskoga. Oče naš, što ga čini živim prijanjanje uz volju Božju, kakva god bila, po dvostrukoj ljubavi koja čini da se prihvaćaju iz ruke Božje sa smirenim posluhom kušnje, patnje, umiranje, žalosti za umrlima i da se podnosi bližnji u trpljenju što nam ga može zadati smatrajući ga sredstvom za postizavanje vječnih zasluga po trajnoj strpljivosti što treba da je imate s onima koji vas stavljaju na kušnju, a koji su vaša siromašna braća koja su u krivnji protiv ljubavi za koju je potrebno milosrđe i molitva da bi se povratili na put života. Oče naš, što ga čini živim ljubav prema bližnjemu, koju je najteže ostvarivati. Ljubav praštanja svojim uvrijediteljima prikazana Bogu ljubavi da vam otpusti vaše dugove prema njemu. Ljubav je najveće od svih čišćenja, a može biti neprestano. Neprestano ispiranje vaših nesavršenosti pomoću plamena dvostruke ljubavi. Ljubav je i duhovni zakon priveden u djelo. Može ga privesti u djelo i tjelesni čovjek, jer njemu pridružena ljubav uvijek je vjera. Ona vas, izlažući vam svoje istine, potiče da izdržite kušnje života, imajući u vidu podrijetlo i svrhu svakog stvorenja. Od koga stvoreni, za što stvoreni, za koju namjenu stvoreni, od koga pomagani za postignuće te blažene namjene, tko jamči da je ta blažena namjena baština svakog čovjeka koji živi u pravednosti. Svaka objavljena istina potvrda je kako je dobar, brižljiv, pravedan, jedan i trojni gospodin. Dobar, brižljiv, pravedan Bog, Otac, Stvoritelj, koji je sve stvari rasporedio po mjeri, broju i težini i sve ih je odredio za njihovu svrhu. Čovjeku, čija svrha je nadnaravna, osim milosti koja je neophodno sredstvo za postignuće spomenute svrhe, darovao je razum i savjest. Oni čovjeku omogućuju da upozna i opslužuje naravni moralni zakon, napisan ne od zakonodavca propadljivoga i pogrešivoga na pokvarljivim tvarima, nego prstom Božim na stranicama duhovnim i stoga neumrlima duše, da ne bude podložen drugom krštenju osim svojevoljnom krštenju buntovna čovjeka.
taj ga svakako može izbjegavati i nadjačati glasom razuma i savjesti s galamom neobuzdanih osjetila, ali ne uspijeva nikada i zauvijek ugušiti te unutarnje glasove, jer oni su sam Božji glas koji odjekuje u svakom čovjeku, bio on katolik ili nevjernik, raskolnik ili židov, krivovjerac, odijeljen ili izopćen, da bi svako razumno stvorenje upoznalo i živjelo, ako hoće, prema propisima vječnoga zakona dobra. Dobar, brižljiv, pravedan Bog, Sin, Spasitelj, koji se utjelovio da bude Isus i koji je umro da vi ponovno budete samo jedno s Bogom, kao što su djeca jedna sama ljubav sa svojim ocem. I uskrsnuo je i uzašao na nebo, ne samo zato da ljudima dade glavni dokaz za svoje božanstvo, nego i zato da vam svojim uskrsnućem i uzašašćem na nebo dade obećanje i jamstvo za konačno uskrsnuće tijela i postojanje kraljevstva nebeskoga, u koje će biti primljeni oni koji su živjeli i umrli u Gospodinu, da uživaju blaženo gledanje Boga, stigavši tako do radosne spoznaje Božjeg otajstva, u koje nijedan ljudski um ne može proniknuti. Dobar, brižljiv, pravedan Bog, Duh Sveti, Posvetitelj, duša crkve koju oživljava svojom milošću i svojim darovima, koju vodi i poučava i zasićuje ljubavlju kako bi razabirala i određivala pravedno i mudro ono što spada na vjeru i čudoređe, da bi s ljubavlju i pravedno primjenjivala bilo duhovna dobra, bilo kazne, i s ljubavlju i pravedno, daleko od svake osobne sklonosti k sudovima ili računima, ili interesima ili predrasudama, ili bilo kojoj drugoj ljudskoj pobudi, da bi vodila, hrabrila, poučavala svoju djecu, nastavljajući učiteljstvo svoga zaručnika, svoje glave i svoga Gospodina, kome mora služiti, a ne ražalostiti ga stavljajući zapreke njegovoj volji, i onda kad prelazi granice običnoga. Jer Bog može htjeti bilo kakvo dobro za svoju djecu i nikome nije dopušteno suditi Božja djela i osuđivati ih praveći im smetnje. Crkva postoji stoga što ju je Bog riječ ustanovio po volji Boga Oca i s pomoću Boga Duha Svetoga. Trojno jedinstvo učinilo ju je tako plodnom, proširujući tako opsegom i u dubinu kraljevstvo Božje u srcima i na zemlji, da bi čovječanstvo što je moguće brojnije stiglo u kraljevstvo Božje u nebo, a uz vjeru i ufanje koje se hrani od vjere, kao što su obje žive po ljubavi. Ufanje koje se rađa od sigurnosti i počiva na sigurnosti, da Bog ne laže i da se drži svojih obećanja i da prema tome čovjeku daje svaku pomoć da bi mogao postići blaženo uskrsnuće i život vječni zato što je spoznao Sina Božjega i vjerovao u njega i izvršavao njegovu riječ koja spasava od duhovne smrti. Jer vjera i sjedinjenje s Kristom, življenje u Kristu, jest život i neće okusiti smrti onaj koji živi u Kristu i od Krista, nego da pače, ako i suha mladica, a potom s milošću Božjom i s ljudskom dobrom voljom dođe do prvoga uskrsnuća, promijeni svoju duhovnu smrt u život. Prvo uskrsnuće je da svoju mladicu, koja se osušila zato što se odijelila od korijena trsa Isusa, ili zbog grijeha, ili zbog pripadnosti odijeljenim crkvama, nakalami na jedinu katoličku apostolsku rimsku crkvu. Tako dakle, po ljubavi Božjoj prema čovjeku i čovjekovoj prema Bogu i prema njegovom bližnjem, po vjeri i ufanju, po svemu onom što vam dolazi od triju bogoslovnih kreposti, po svemu onom što one proizvode u vama, tjelesan čovjek, iako još nosi u sebi strašan teret svoga ranjenog čovještva, može se držati duhovnog zakona i prispjeti u slavu. A tko će vas osloboditi od ovog tijela smrti? Milost Božja po Isusu Kristu, vašem Gospodinu.